Glava peta. I Hiram, car Tirski, posla sluge svojeg Salamunu, čuvši da su ga pomazali za cara na mjesto oca njegova, jer Hiram ljubljaše Davida svagda. A Salamun posla ka Hiramu i poruči mu: ti znaš da David otac moj nije mogao sagraditi doma imenu Gospoda Boga svojega od ratova kojima ga opkoliše, dokle ih Gospod ne položi pod noge njegove. A sada, Gospod Bog moj, dao mi je mir od svuda, nemam ni jednoga neprijatelja ni zle smetnje. Zato evo velim da sagradim dom imenu Gospoda Boga svojega, kao što je rekao Gospod Davidu ocu mojemu govoreći: sin tvoj, kojega ću posaditi mjesto tebe na prijesto tvoj, on će sagraditi dom imenu mojemu. Zato zapovjedi sada, neka mi nasijeku drva cedrovih na Libanu, a sluge će moje biti sa slugama tvojim, a platu slugama tvojim daću ti kako god rečeš. Jer ti znaš da u nas nema ljudi koji umiju sjeći drva kao Sidonci. A kad Hiram ču riječi Salamunove, obradova se veoma i reče: da je blagosloven Gospod danas koji dade Davidu mudra sina nad onim narodom velikim. I posla Hiram Salamunu i poruči: čuo sam čega radi si slao k meni. Ja ću učiniti svu volju tvoju za drva cedrova i za drva jelova. Moje će sluge snijeti s Libana na more i ja ću ih povezati u splavove i spustiti morem do mjesta koje mi kažeš. I ondje ću razvezati, pa ih nosi. Ti ćeš učiniti moju volju i dati hranu čeljadi mojoj. I tako davaše Hiram Salamunu drva cedrova i drva jelova, koliko mu bješe volja. I Salamun davaše Hiramu 20.000 kora pšenice za hranu čeljadi njegovoj i 20 kora ulja cjeđenoga, toliko davaše Salamun Hiramu svake godine. I Gospod dade mudrost Salamunu, kako mu bješe obrekao, i bješe mir između Hirama i Salamuna i uhvatiše vjeru među sobom. I odredi Salamun ljude iz svega Izraela i bi određenih 30.000 ljudi. I slaše ih na Liban po 10.000 svakoga mjeseca na izmjence. Jedan mjesec bijahu na Libanu, a dva mjeseca kod kuća svojih. A Adoniram bijaše nad ovim posljenicima. I imaše Salamun 70.000 nosilaca i 80.000 tesača u planini, osim nadstojnika Salamunovih koji bijahu nad tim poslom, 3.300 koji upravljahu narodom koji poslavaše taj posao. I zapovjedi car da snose veliko kamenje, skupocijeno kamenje za temelj domu, tesano kamenje. I tesahu posljenici Salamunovi i posljenici Hiramovi i Gibliji i pripravljahu drvo i kamenje da se zida dom.